Ćao ljudi, šta ima? Danas ćemo pokazati kako amaterski editovati video snimke. Ovo je prvi snimak. U njemu ćemo se baviti movie makerom, to je ono kao malo za početnike, ali dobro. Kasnije ćemo, neko sljedeću klipu ćemo raditi sa Sony Vegasom. Vidjet ćemo. Znači ima na mom kanalu još kako se koristi ovaj Movie Maker, a tad nisam imao kanal, sam pisao malo retardirano, ali dobro. I sad ću vam pokažem, znači, nadam da dovršim te klipove, mislim neću, ali dobro. Znači, kako ćete pokrenuti taj Movie Maker. Ja sam ga malo prije koristio, pa zato sad je ovdje. Vama će vjerojatno biti ovdje programs i eto ovdje Movie Maker. Ako nema to, onda ću napraviti klip kako skinuti Movie Maker, ali možda ćete imati u kompu već. Ako imate XP, mislim ćete imati sigurno. Dobro, sad ja primjer ubacio ovaj klip. Kako se ubacuje klip? Evo sad ću da obrišem. Eto, bili ste samo što obeležite, znači i delete na tastaturi i obrisat će se. Kako ubaciti klip? Postoje dva načina. Možete ovako samo ovdje kliknuti i dodati klip koji želite. I open, znači, a možete i ovako dodati. Idete tu gdje ste to, gdje ste stavili snimke. I dodate snimak, evo ja ću ovaj Photoshop i prevučete i pustite. I to je to. Tako dodate. Zatim evo sad ja želim dodati na primjer u taj video i kako izgleda, znači meni ovako. Ćao ljudi, šta ima? Znači meni tako da samo primjer previše obično. I sad želim dodati neku sliku na primjer. I dodat ću ovom primjer, evo ovu sliku hoću dodam. Znači ja ću samo prevući sliku tu i staviti tu, znači i sad ćemo početi s ovom slikom. Tako možete dodati i klip. Evo ovdje da vidimo kompjuter, Livris, Dilios, Bandicam. Evo ovo, na primjer, hoću dodati na početak snimka i stavim tu i vidite kako sad izgleda. Znači možete napraviti slajd, možete Ćao ljudi. i sljedeća stvar, znači šta još možete uraditi? Mislim uraditi kako ja to lupao sad. Dakle, možete dodati muziku, na primjer. Znači, add music. Ja nemam, još nisam nijednu muziku stavio. Ne vidimo, imam ovdje neku sample muziku. Sample, ajde Kalimba. Ajde Kalimba i open. I sad vidite. Kako ide muzika. Ćao ljudi, šta ima? To tako dodate, a možete i kako se zove, napisati na primjer neki tekst. Znači titl i dodate nešto. Ovo sad, klip. Ili tutorial, upam sada je. Tutorial. Eto, bilo šta. Znači tutorial. Evo reći. I ne mora biti pozadina, znači ovako crna, možete izabrati taj naprimjer naranđastu. I tekst. Naprimjer ne mora biti veo. Stavit ćemo ovdje kao ljubičast. I eto, možete ga pomjerati gore, na primjer ovdje vam bude ovako tutorial, ovako može. I tako, znači evo ja ću ovdje kao na sredini, tako ekstra, ovako ovdje. I možete dodati kako će dolaziti. Možete ovako. Na primjer izaberete nešto, lupam. Ja sad izaberem, evo ovo je. Evo vidite sad kako sam dodao. Eto vidite. Dobro, onda možete
Onda možete dodati, na primjer, tu neke dodatne sličice. Na primjer, hoću ja ovdje, na primjer, pa Kao prvo, sad ću ukloniti tu muziku da bi čuo, znači šta se dešava. Ćao ljudi, šta? Eto, ovo ću da uklonim. Sad ću to ukloniti. Dobro, i sad dobijamo ovdje, na primjer, hoću da vidim. Ćao ljudi, šta ima? Danas ćemo raditi u Photoshopu C6. Na primjer, i sad ja hoću dodati ovdje, da mi piše, na primjer, Photoshop C6. Ja ću dodati to, idem ovdje na Caption. I ukucamo šta hoću. Na primjer, hoću link za download u opisu. Eto. I to hoću staviti. I sad ja to mogu namještati ako hoću ovako. I da mi dolazi, na primjer, odavde. I vidite sad kako je to. Gledajte sad. U Photoshopu, ovo je prva epizoda rađenja u Photoshopu, ja sam početnik i naravno objašnjamo neke klasične stvari o Photoshopu Za mene i sad polako se dovoljno ovaj učimo Movie koristeći Maker od njega. i to je to otprilike za njega. Ne, nije, još jedna stvar postoji u vezi sa njim. Vrlo zanimljiva. Možete dodati, na primjer, da snimate svoj glas. Evo sad ću ja, na primjer, snimiti. Uvijek je ukazali tutoriali, bla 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 bla. Stop, eto vidite, evo vidite sad. Ovo morate sačuvati, a ja ću na desktop sačuvati zbog... I ovdje, znači stavite tako, ok, save. I sad to gledajte. Uvijek je ukazali tutoriali, bla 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 bla. Eto vidite. Dobro. I to je bilo to. Sad kako sačuvati? Nikako nemojte čuvati ovako. Znači, save project as. Vidite šta se dešava. Vi save project as i ne možete izaberati drugi format osim ovaj Movie Maker Projects. A to ne možete, znači, uploadovati na YouTube. Ako hoćete uploadovati, morate ići odavde. Znači, vidite ovdje Save Movie. I sad ovdje nazovete, ne znam, kako hoćete. I ovdje možete izaberati, na primjer, MPG i to možete staviti na YouTube. Ja ga sad neću sačuvati zato što mi ne treba i inače tako se koristi, znači za početnike. Možete vidjeti još one retardirane klipove, ali glupo vam je, znači gledajte ovaj klip i sve ćete shvatiti kako se radi. I ovo možete staviti opcije, imate još dosta opcija, treba mi 100 godina, možete staviti webcam, možete stavljati ovako da se menjaju slike, vidite, tako, znači, zanimljivo, mnogo program nije loš, ali postoje mnogo bolji programi, ali sad nam nisu potrebni za ovakve klipove. I to je to, idemo sa sljedećem klipu.